otpuštanja. Uskrsli Isus daje vlast otpuštanja grijeha. Iz Evanđelja po Ivana. Uvečer tog istog dana, prvog u tjednu, dok su učenici u strahu od Židova bili zatvorili vrata, dođe Isus, stane u sredinu i reče im mir vama. To kazavši, pokaza im svoje ruke i bok. I obradovaše se učenici, vidjevši Gospodina. Isus im stoga ponovno reče, mir vama, kao što mene posla Otac, ja šaljem vas. To rekavši dahne u njih i kaže im, primite Duha Svetoga, kojima otpustite grijehe, otpuštaju im se. Kojima zadržite, zadržani su. Riječ Gospodina. Isus svoje prijatelje nalazi skrivene iza zidova, zgrožene strahom, povučene u sebe i pune osjećaja razočaranja. Onaj koji je razrušio okove smrti, sada treba srušiti zatvor u kojem se nalaze prestrašeni i budući nositelji radosne vijesti. U njima će vjera zamijeniti strah, a mir nadvladati nemir, smetenost i bjeskobu. Uskrsli Isus hoće dati ono što je postigao svojom mukom. Mir koji daje Krist je mač koji sjeće, dijeli, do te mjere uvlači u krizu, da izgleda kao Kristov mir prekida naš mir. To je mir koji sa sobom donosi oganj i evanđelski nemir. Daje mir raspeti mir, odbačeni mir, osuđena smrt od drugih kojima smeta njihov mir. Zadobiti taj mir znači prihvatiti njegovu osudu. Nitko nam ga ne može oduzeti ako to sami ne učinimo. Uskrsni mir nije neko dostignuće, već izbor prihvaćanja duha. Duh ovdje nije viđen tek kao sila i snaga koja omogućuje plodnost poslanja, već kao dah. Dahnuti taj živodajni glagol ne nalazi se ni u drugom mjestu u Novome Zavjetu. Vraća nas na stvaranje Adama i na riječ proroka Ezekijela o suhim kostima koje oživljuju. Prvi je dar vazma Duh Sveti, vječna veza ljubavi, poljubac vječnosti, uzajamna radost i slavlje bez sjene. Radi toga uskrsli mir daje mir šalom i duha otpuštenje grijeha. Bog je tako ljubio svijet te dao svoga sina. Otac i sin tako su ljubili svijet te su dali duha. Čovjek treba život, a cijeli svijet mir, da se ne ugasi radost življenja u zadahu sebičnosti. Crkva uskrsloga od sada ima moć opraštanja grijeha, otvaranja zatvorenosti i pretvaranja sebičnosti u ljubav. Pomolimo se. Gospodine, koji je prvi dar uskrsnuća Duh Sveti, daj da on bude oduševljenje u nama pred podignutim zidovima umora i mraka, sklad ljubavi i životvorac koji u suhoću i nepokretnost udahnuje mladost vazma i pouzdanje da si ti samo milosrđe, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bi ja što mu četku, tako i sada i nasa, i vijek i vijekom. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj se.